Pomoći će im tek kada se inflacija suzbije, a to, nažalost, više nije u našim rukama, na to Hrvatska nema apsolutno nikakvog utjecaja, kao ni na najveći dio svoje makroekonomske politike, a o monetarnim ne govori, prema tome. To su sve nekakve, to nisu ni vatrogasne mjere. Za vatrogasne mjere trebate vatrogasno vozilo. Ovo su pljuce. Tako da, kad kažem ništa nije pomoglo, nešto sitno je. Ali oni ključni instrumenti, dakle, koji čine razliku, su sada negdje drugdje, u Briselu, u Frankfurtu, i to je pa, nema više. Na to, dakle, to je činjenica, s tim moramo živjeti. Dakle, moramo se uzdati da država koju je hrvatski narod želio stoljećima ili desetljećima, je u roku 30 godina izgubila neke svoje značajne prerogative i neke svoje značajne nadležnosti. Ja nisam bio protivnik toga, tako da ne mogu puno više od ovoga reći. Bio bi potpuno u neskladu sa samim sobom. Ja jesam dio za europski projekt, ali zato ova pitanja koja postavljate su, ono su automatska, ono su na neki način inertna, ali ovo će vam moj biti moj odgovor. Ne vre, tu vlada ništa. Posebno vlada male države sa relativno malim BDP-om u europskim razmjerima. Relativnim BDP-om, apsolutnim još i kako.